I ovdje kako dolazim, puno se puno bolje osjećam. Provodim vrijeme na K2 i u ovoj koljeti. Hvala vam i hvala Bogu i kad je vas poslao i kad sam ja ovdje došla jer ja sam se prišla. Vaši vodiči me poznaju, ali sva sam sretna i ovo je zaista fenomen. Hvala i vama što ste prijeli. Hvala vam puno. Baš me pozdrav, sretno svima.